Velika vijest za Avax, velika vijest za Avalanche TSM. Da li znate što je TSM? Team Solo Mind, jedna od najvećih gamerskih kompanija na svijetu. Ova kompanija teška je, ova kompanija vrijedi preko 520 milijuna dolara to je njihova tržišna vrijednost u ovom uh, trenutku ova je kompanija možda vam je poznato koja je imala dogovor prošle godine sa mjenjačnicom FTX FTX je bio spreman platiti 220 milijuna dolara njima za prava na ime međutim svi znate gdje je otišlo sa FTX sve FTX je propao tako da je propao i ovaj dogovor međutim ova kompanija nije odustala od kripto priče sada velika vijest za sve one koji prate Avalanche za sve ljubite za sve lovere fanove projekta Avax. Ova kompanija sklopila je partnerstvo sa Avaxom i na avalanšu rade pod mrežu da bi olakšali organizaciju svih svojih gamerskih i e sport turnira i da bi olakšali organizaciju e, i turnira i svih živih transakcija i sve će to ići preko njihove posebne mreže koju rade na Avalanšu. Ovo je brutalno dobra stvar. Bacit ćemo oko i na projekt Avax Avalanš, čisto da vidite gdje se u ovom trenutku nalazi 16 dolara cijena, znači totalni popust, kad pogledamo samo na jedan dan, evo, znači ova vijest je prije sat vremena prenesena na Dekriptu i mnogim drugim portalima, vijest je još uvijek vruća, svježa, danas je tržište onako malo klizno zbog svih drugih vijesti koje se događaju. A, Avax kao Avax nije reagirao na ovu vijest nešto ekstra, međutim ovo je svakako veli velika Kad pogledamo gdje je Avax bio, jao, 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 sve vam je jasno gore koliko je ovo, 100, 136 dolara na all time high rezultatu, sad je ovdje na, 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 na 16 dolara doslovno, međutim market cap 5 milijardi i 200 još uvijek, koji je uopće, koji je uopće po kojoj market capu kad gledamo Avax, Avalanche, evo ga, 16. 16. po redu, dobra vijest, svakako za njih, da li će ova vijest utjecati na samu cijenu, ja vjerujem da, da ga neće sada lansirati u nebo, međutim, lijepe vijesti u teškim vremenima uvijek su dobre, dobre vijesti. Kad, kad se dogode dobra vremena, kad sve ide gore, kad tržište eksplodira, onda su vam i one najmanje vijesti se prezentiraju kao neka euforija i tako dalje. Međutim, kad je tržište dolje, raditi velike stvari, zaključivati prave suradnje, to je svakako jedan veliki, veliki plus i zato u ovom videu veliki plus za Avax, veliki plus za Avalanche i ovu suradnju, a mi se vidimo uskoro već u idućem videu.